Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati jednu veliku šansu da spriječite operaciju kuka. U najvećem broju slučajeva imate nešto što se naziva artroza kuka. Jel tako, moji dragi gledatelji? Ta artroza kuka najčešće nastaje dugog niza godina. I u velikom broju slučajeva vi se godinama jako loše liječite, a nakon loše liječenje ponajprije ide sa ignoriranjem simptoma, onda uzimanjem velikim broja kemijskih sintetskih lijekova koji imaju jako veliki broj nuspojava, pa onda dobivate velike količine injekcija u vaše kukove i kako situacija bude sve gora i lošija, vi jednog dana završite na operaciji. I to je procedura koju 99% osoba prolazi. Ja u 25 godina rada sa pacijentima koji imaju artrozu kuka nikada nisam vidio da se netko izliječio injekcijama, operacijama ili lošim načinom života. No što će vas izliječiti i spriječiti operaciju kuka, bit će zdrav način života, unos ciljanih prirodnih lijekova i unos ciljanih vitamina. I sada će moja današnja informacija biti izvanredna. Koji je daleko najvažniji vitamin za sprječavanje artroze kuka? Danas ću vam preporučiti vitamin E. Koje su prednosti vitamina E? Prva, redovito uzimajući vitamin E u vaše tijelo, uzimate snažni antioksidans koji štiti svaki zglob, a tako i zglob kuka, od oštećenja i upala. Ako uzimate ovaj vitamin, imat ćete manje bolova, upala, te ćete poboljšati pokretljivost. Kronični nedostatak vitamina E danas se pokazao u jako velikom broju osoba koje imaju probleme sa artroznim promjenama samih kukova. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Ukoliko želite prevenirati artrozu kuka, vi morate svakodnevno uzimati hranu bogatu vitaminom E ili druga lošija verzija, ali isto tako će pomoći, biti će visoko kvalitetni dodaci prehrani vitamina E. Kad vitamin E uzimate, uz zdrav način života, uz zdravu prehranu, uz zdrav, recimo, redovito vježbanje i prakticiranje pravilnih režima prehrane, vi ćete spriječiti artrozu kuka. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Zdrav način života i prirodni lijekovi pomažu, kemijski lijekovi, operacije, loš način života će vas uvijek dovući do toga da jednog dana budete potpunosti nepokretni. Vitamin E je zapravo dio obitelji od 8 antioksidanasa. A jedan od tih se naziva D-alfa-tokoferol. I on se u najvećoj koncentraciji nalazi u našemu tijelu. Stoga je najvažniji i ovo je forma vitamina E kojeg želite uzimati. Ako imate artrozu kuka, D-alfa-tokoferol uzimajte iz namirnica kada god možete. Jer je ta verzija puno jača od one sintetske koje uzimate iz dodataka prehrani. Mi danas znamo jako dobro iz studija da ovaj D-alfa-tokoferol, to je jedan dio vitamina E koji vama jako treba ukoliko imate artrozu kuka i želite spriječiti operaciju, je najzdravija verzija koju možete imati za vaše tijelo i najjača. Kada uzimate hranu bogatu vitaminom E, ona je puno jača od sintetske forme. Sintetska forma vam donosi otprilike 67% jačine, hrana i prava hrana vam donosi 100% potrebno vitamina E. Koja je hrana bogata vitaminom E? To su prije svega ulje pšeničnih klica, sjemenke suncokreta, bademi, ulje lješnjaka, bademovo ulje, pinjoli, kikiriki, atlantski losos. Avokado, crvena paprika, brazilski oraščići, mango, zelena repa, kiwi, špinat, baterna tikvica, ekstra djevičansko maslinovo ulje, batat i rajčice. Ovo su namirnice koje su krcate vitaminom E u najvećim koncentracijama što možete zamisliti. Molim vas, ovaj popis lijepo ga zapišite i onda pokušajte te namirnice jesti svaki dan ukoliko imate artrozu kuka. Kada to ne možete, kupujete visoko kvalitetni dodatak prehrani koji se naziva T-alfa-tokoferol i onda ćete na taj način pomoći vašemu kuku. Moji dragi gledatelji, još jednom vam napominjem. Ja kad sam počeo svoju prvu privatnu praksu raditi skoro prije 20 godina i kad sam počeo uvoditi zdrav način života i prirodne lijekove u liječenju mojih pacijenata, onda sam praktično svaku osobu izliječio. Dok je god smo prije toga koristili injekcije, tablete, operacije, najčešće su ljudi bili sve gore, gore, gore i jednog dana su bili katastrofa. Evo vam jedna informacija, evo upravo jedna gospođa jučer me zvala u moju ordinaciju, a ja ovakvih slučajeva dnevno dobivam nekoliko desetaka. Gospođa je zvala da je operirala jedan kuk, da je operirala drugi kuk i da to traje već otprilike jedno 10 godina, a oba dvije zadnje operacije su izvršene u zadnje 4 godine. Trenutačno pije oko 10 do 15 lijekova svaki dan za bolove i usput je u potpunosti nepokretna osoba. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji?
Ona je mogla ovu svoju situaciju rješavati da je znala kako se putem zdravog načina života i prirodnih lijekova to rješava. Mi, nažalost, u medicinskim školama i fakultetima ništa ne učimo niti o nutricionizmu, niti o prirodnim lijekovima. I zato baš svaki liječnik ili medicinar koji izađe sa fakulteta ili studija, on ništa ne zna o tome, zato vam ništa ne može ni preporučiti. I tu ih ne možete ni kriviti, jer jednostavno ne znaju što je zdrav način života, što su prirodni lijekovi. Jer se to jednostavno ne uči. Međutim, mi koji ovako učimo, dugo vremena onda znamo da danas postoje desetke tisuća prirodnih lijekova koji nama svakodnevno pomažu. I što je još bitnije, u najvećem broju slučajeva ovako liječenje bez ijedne nuspojave. I tako se želite, moji dragi gledatelji, liječiti. Ja sam na taj način sličio tisuće pacijenata koji imaju artrotske promjene kuka. A svi vi koji želite zapravo liječiti artrozu kuka na prirodan, siguran način, još u mojoj ordinaciji koristimo specijalne medicinske metode koje su savršene i koje vam nikada neće naškoditi. Nazovite slobodno moju ordinaciju Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatsku na broj telefona +385 98 91 79 200 ili posjetite moju internetsku stranicu mariolab.hr. Dogovorite liječenje u mojoj ordinaciji ili dogovorite moje specijalne telefonske konsultacije. Ja vam 25 godina radim s pacijentima, danas radim sa pacijentima iz cijelog svijeta i koji dođu u ordinaciju, i ako ste iz bilo kojeg kraja svijeta, iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Bliskog Istoka, Afrike, slobodno nazovite moju ordinaciju, dogovorite moje konsultacije i ja ću vas naučiti kako se putem nutricionizma i prirodnih lijekova zaustavlja artroza kuka ili bilo koje artrotske promjene i da onda nikada ne završite na operacijskom stolu, a mislim da to veliki broj vaše želi. Za kraj, moji gledatelji, zdrav način života, nešto što se naziva recimo isprekidani post kao režim prehrane i uzimanje redovito vitamina E, dati će vam najbolju šansu da vi artrozu kuka zaustavite i da ne završite na operaciji, što nikako ne bi htjeli. Moji dragi gledatelji, htio bih vam još preporučiti jedan video zapis za kraj, a biti će najvažniji minerali za zaustavljanje artroze kuka. Njih možete pogledati u video zapisu, nemojte ih zaboraviti pogledati. Hvala lijepo što me pratite, pratite me i dalje, Bog vas blagoslovio i Bog blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta, lijepi pozdrav!